Danas smo imali prilike nakon akcije EPO-a vidjeti zapravo što je u samome korijenu HDZ-a. Dakle, nešto o čemu već više od godinu dana pišu mediji, danas dolazi do jedne faze svoje realizacije. I tu treba reći samo da ministrica koja je na svojoj presici rekla da eto, nije imala nikakvih saznanja, koja se ograđuje na sve moguće načine, koja pokušava minorizirati cijelu situaciju tako da kaže da je u pitanju jedan djelatnik, jedan od kolega, a zapravo prikrivajući činjenicu da je to bio jedan od dužnosnika ministarstva kojega je ona predložila i koji je imenovan. Dakle, umanjujući na taj način, u potpunosti zapravo iznosi neistine. Svatko tko razmišlja u ovakvoj situaciji podržati HDZ-ovu većinu u Hrvatskom saboru nakon ovih izbora, mora biti jasno da podržava upravo ovakvu vrstu kriminala, upravo ovakvu vrstu štićenja kriminala i onoga što Laura Kovješi naziva dimnom zavjesom. Jer to je ono što smo danas imali prilike vidjeti na djelu. Dakle, svatko, svaka politička stranka, svaka pojedina osoba koja je birana na dužnost zastupnice ili zastupnika u Hrvatskom saboru, mora biti svjesna da je upravo ovo što smo vidjeli danas ono što će podržati.